Na području Zagrebačke županije, točnije u Ivanić gradu, smjestila se najveća srednja škola u Zagrebačkoj županiji i to srednja škola Ivan Švear. Brojimo otprilike 750 učenika u 12 različitih programa. Od toga imamo četverogodišnja zanimanja strukovna, imamo opću gimnaziju u Ivaniću i u izdvojenoj lokaciji Križ. U Ivaniću upisujemo 2 razredna odjela, u Križu jedno razredno odjeljenje opće gimnazije, a od četverogodišnjih zanimanja u matičnoj školi u Ivaniću imamo ekonomiste, komercijaliste, naftno-rudarske tehničare, tehničare za električne strojeve s primijenjenim računalstvom i opću gimnaziju, a od trogodišnjih zanimanja prodavače, elektromontere, industrijske mehaničare, elektromehaničare i frizere po JMO obliku obrazovanja i s time što imamo posebnost isto što obrazujemo učenike za pomoćna zanimanja, pomoćne administratore i pomoćne bravare. Tijekom godine učenici i nastavnici sudjeluju u brojnim projektima, poput radionice Klimatski kolaž, mnogih ekoloških projekata, pošumljavanju šume Žutica. Baš poput ranije spomenute osnovne škole Rugvica, veliku podršku radu srednje škole u Ivanić gradu daje Zagrebačka županija. Zagrebačka županija jako puno ulaže sredstava u našu srednju školu. Tijekom prošle godine smo završili drugu fazu obnove sportske dvorane u kojoj je uloženo približno 2 milijuna kuna. Prošli tjedan smo isto završili s radovima oblaganja sportske dvorane sa akustičnim oblogama i sa mekanim oblogama da bi zaštitili igrače tijekom raznih utakmica i manifestacija. Ta su ulaganja bila oko 170.000 kuna, a u proteklih 4 godine je samo u sportsku dvoranu Zagrebačka županija uložila približno 8 milijuna kuna. Tijekom prosinca prošle godine nam je županija osigurala sredstva za 30 novih računala s kojima smo opremili 2 učionice. Ja vjerujem da će ta suradnja i u budućnosti biti isto tako uspješna i evo ovim putem zahvaljujem županiji kao našem osnivaču na svim ulaganjima u našu srednju školu, a vjerujem da će tih ulaganja biti još i puno jer su i potrebe velike. Koliko je školstvo Zagrebačke županije razvijeno i uspješno, odličan su pokazatelji polaznici srednje škole Ivan Švear sa profesorima koji će 19. i 20. svibnja biti suorganizatori izložbe inovacija koja će se održavati u našoj sportskoj dvorani ispred škole i ispred sportske dvorane i tu zahvaljujem i elektroničkom i računalnom klubu Ivanić grada, također i zajednici tehničke kulture Zagrebačke županije kao i gradu Ivanić gradu koji će nam biti sponzori i mislim da će to i za promociju naše škole, a općenito za promociju inovatorstva u Hrvatskoj koji znate da su i na svjetskoj razini značajni rezultati. Pa evo s velikim veseljem pozivam 19. i 20. svibnja sve zainteresirane neka dođu u našu školu, neka dođu u našu sportsku dvoranu. Vjerujem da će to biti jako zapažena manifestacija u Ivaniću i u Hrvatskoj. Učenici srednje škole Ivan Švear ove su godine po prvi puta sudjelovali u projektu Erasmus+. 33 učenika naše škole ekonomskog usmjerenja i sektora strojarstva i elektrotehnike je otišlo na stručnu praksu 14 dana u Peskaru gdje su sudjelovali i u praktičnoj nastavi i u radu talijanskih poduzeća i gdje su jako bili zapaženi rezultati naših učenika u usporedbi sa njihovim talijanskim učenicima, što je evo i nama u školi i u gradu na veliki ponos. Istaknula bih također i velike aktivnosti našeg školskog volonterskog kluba kojeg vodi naša socijalna pedagoginja Ana Zoger. Prisutni smo u gotovo svim manifestacijama u gradu i sudjelujemo u brojnim humanitarnim akcijama. Također mi je veliko zadovoljstvo što smo uspjeli kao jedna od 3 škola iz Zagrebačke županije ući u projekt Škola za budućnosti koja je u organizaciji Infobipa i STEMija gdje će naši učenici učiti o
umjetnoj inteligenciji i svim novim modernim tehnologijama. U školi se obilježavaju svi značajni datumi, tako da su učenici uključeni u brojne aktivnosti na koje se vrlo rado odazovu. Ovim putem pohvaljujem sve naše učenike i djelatnike koji su sudjelovali na bilo kojoj razini natjecanja, od školskih natjecanja, županijskih, međužupanijskih i državnih. Kao što znate, rukometašice su nam državne prvakinje ove godine, a imamo i još nekoliko učenika koji će biti potencijalno pozvani na državna natjecanja. Ovom prigodom iskrena zahvala svim djelatnicima, mentorima koji s učenicima konstantno rade na izvrsnosti, a pogotovo učenicima koji su ostvarili stvarno zavidne rezultate ove godine. Srednja škola Ivan Švear Ivanić Grad jedna je od škola partnera u projektu RCK, regionalni centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju u strojarstvu Industrija 4.0. Cilj projekta je uspostava RCK koji će biti središte tehnološke, pedagoške i andragoške izvrsnosti u sektoru strojarstva, a koji će se bazirati na konceptu Industrije 4.0. Stručnim usavršavanjem odgojno-obrazovnih djelatnika, moderniziranim obrazovnim i stručnim programima i provedbom učenja temeljenog na radu. RCK će poticati i podupirati inovativnost, razvoj i primjenu digitalnih proizvodnih tehnologija kod učenika i odraslih polaznika sa ciljem bržeg gospodarskog i svekolikog razvoja Zagrebačke županije i Republike Hrvatske u cijelosti.